Bolesnici čije izlječenje, a ponekad i sam život ovise o transfuzijskom liječenju, nažalost ne mogu čekati da pandemija uzrokovana koronavirusom prođe. Stoga je vrlo važno i u ovo otežano vrijeme osigurati dovoljnu količinu krvi. Nažalost, u Općoj bolnici Varaždin, čiji je Odjel za transfuzijsku medicinu i subregionalni centar u proizvodnji krvnih pripravaka, manjak je svih krvnih grupa. Pogotovo negativne krvne grupe, B pozitivna, A pozitivna, nula pozitivna uvijek dobro dođe. Znači, ovog trenutka je ova cijela epidemiološka situacija širenja virusa zapravo značajno utjecala na ovaj dio prikupljanja krvi. Imamo definitivno manje darivatelja nego što su naše potrebe. Imamo manje, prikupljamo krvi u samoj ustanovi i na terenu. Uobičajeno nam je bilo zapravo dnevni, prosječni dnevni ulaz darivatelja, otprilike 35 darivatelja, a sada bude 10 do 15 darivatelja, što nam je zapravo značajno smanjenje. To naravno ne samo da se dogodilo zbog toga što se ljudi teško kreću, nego veliki dio ustanova, tvrtki ne radi ili se radi od kuće, sveučilište ne radi, škole ne rade, a upravo ove ljetne mjesece su nam zapravo darivatelji, studenti i maturanti bili među najjačim darivateljima i tu je isto između ostalog jedan od velikih problema zbog kojih mi sada imamo manjak darivatelja. Kako im je na prvom mjestu sigurnost darivatelja. Dobrovoljna darivanja krvi kako u samoj bolnici tako i na terenu provode se uz strogo poštivanje najviših higijenskih standarda prema preporukama Ministarstva zdravstva, Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i transfuzijsku medicinu. Na samom početku epidemije i donošenja protuepidemijskih mjera mi smo prema naputku i Svjetske zdravstvene organizacije i Europskog centra za kontrolu i prevenciju bolesti kao i same transfuzijske službe uveli sve mjere, dodatne mjere visokih higijenskih standarda, tako da primarno nam je zapravo sigurnost darivatelja krvi. Pojačane su mjere čišćenja, dezinfekcije, postavili smo dezinfekcijske punktove za darivatelje krvi. Naši djelatnici nose svi obavezno maske, nose i vizire prilikom pregleda darivatelja, tako da osim toga organizirali smo i akcije darivanja krvi kao naravno i darivanje u samoj ustanovi na način da osobna udaljenost bude dovoljna da ne dođe do prijenosa zaraze. Isto tako upozoravamo naše darivatelje da ne dođe do onih uobičajenih socijalnih kontakta u kojima se zapravo taj virus prenosi, jer de facto sam krvlju još do sada nije zabilježen prijenos ovog novog koronavirusa. Najveći problem je zapravo taj prijenos u tim socijalnim kontaktima. I to smo osigurali, tako da darivatelji, mi ih pozivamo, mogu doći. Osigurali smo visoke standarde higijenske kako ne bi došlo do prijenosa zaraze. Kako je ovim protuepidemiološkim mjerama i otežano kretanje stanovništva unutar županije, razmišljalo se i donijeta je odluka zajedno sa Stožerom civilne zaštite Varaždinske županije da se darivateljima krvi s prebivalištem izvan grada Varaždina olakša dolazak na transfuziju. I mi smo to već na samom početku zajedno sa Stožerom civilne zaštite županije donijeli jednu odluku da svi darivatelji koji trebaju propusnicu da nam se jave na transfuzijsku službu, tamo daju podatke i onda mi obavještavamo policiju, tako da je policija onda na punktovima gdje ti darivatelji prolaze obaviještena da će oni doći na darivanje, a istovremeno svim darivateljima kada odlaze sa darivanja dajemo potvrdnice tako da mogu dokazati da su bili na darivanju i da su to vrijeme koristili za darivanje krvi. Svi darivatelji krvi s prebivalištem izvan grada Varaždina koji žele darovati krv trebaju se javiti na broj telefona 042 393 546 te 393 536. Podatke koje treba darivatelj dati je ime i prezime, OIB i smjer iz kojeg dolaze. Podatke će osoblje transfuzije proslijediti na broj 192 kako bi ophodnja na punktu bila obaviještena.
Također, zbog izvanredne epidemiološke situacije u Republici Hrvatskoj, reorganizirao se i rad na Odjelu za transfuzijsku medicinu. Iz tih razloga darivanje krvi odvija se na Odjelu za transfuzijsku medicinu svaki radni dan osim utorak, kada izlaze na akcije dobrovoljnog darivanja krvi izvan ustanove. Na darivanje krvi možete doći u ponedjeljak i petak od 7.30 do 11, a u srijedu i četvrtak od 7.30 do 13 sati. Ja isto ovu priliku sada koristim da pozovem sve darivatelje krvi da dođu na darivanje, jer naravno zalihe krvi su nam izuzetno važne radi funkcioniranja zdravstvenog sustava.